divno. Prekrasno. Možda će nam biti malo hladnije nego i u vodnim prostorima, ali razlog je, ovdje se čuva negdje oko 500 različitih vrsta vina iz cijelog svijeta. Siguran sam kada ste imali danas razgovor sa našim Borisom u vinogradima, da vam je on otkrio najvažniju tajnu o vinu, a to je da se vino može raditi i iz grožđa. Događa se, vidite na ovim bočicama, s ovim zlatnim odnosom, koji svakako i naglašava estetiku vrijednosti ove boce, etikete koje je Siniša izradio, ali radi se o najprestižnijoj svjetskoj nagradi koju dodjeljuje Decanter svake godine u Londonu. Prošle godine Boris je proglašen, dakle, zlatnim sa dvije medalje u svjetskoj ocjeni kvalitete, što nam mora biti na neki način, dakle, jedan izazov da mu čestitamo. Jedna nagrada. Kroz, dakle, u stvari prvaka svijeta. Čestitamo! U Zagorju je jako lijepo živjeti ako ste u načinu života kao Franje Tahi. Ako ste malo onako kao Matija Gubec, pa što nije najbolje. Kada svaki dan ispijete ovakvu jednu čašicu vina, a nikako ne više, i kada svakodnevno vam se desi pomak u radosti dana, a uz to i zdravstvena preventiva ili kurativa, kako kome, onda je zadatak našeg smisla dolaska u vinoteku ispunjen. Sve veliko. Bore se. To je radi Bore. Parma! Parma! Vrlo se sjećam počašćen vašom posjetom. Drago mi da nas upoznali na ovaj specifičan način. Vjerujem da će vaša energija i ljepota i dalje ostati u ovom dvorcu, naravno kao zdrava energija, a vama na putu na kojem jeste, životnom putu, želim od sveg srca da vam, dakle, oplemenjenje iz ovog prostora pomogne da vam život postane sa višom dimenzijom, dakle, ono kulturoškog doživljaja kojeg nadam se da nosite iz ovog prostora. No, gospodin Siniša na mene ostavio jako pozitivan dojam, čini se jako elokventan i obrazovan čovjek i vidi se da je cijeli svoj život posvetio ovome. Nikad do sad nisam bila u ovom dvorcu, mogu reći da je nešto što mi se nikad nije desilo za sad u životu i nadam se da će mi se desiti još koji put.